Pozdrav svima. Održali smo četvrtu sjednicu predsjedništva Domovinskog pokreta u nazočnosti svih članova, što putem telefonskim, to jest online, što putem fizičkog predstavljanja ovdje. Svi članovi su bili i svi članovi su usvojili dnevni red koji sam ja predložio. Zaključno, predsjedništvo je kao najviše tijelo upravljeno strankom između sjednice Domovinskog odbora nakon provedene rasprave koje su sudjelovali svi članovi. Jednoglasno prihvatilo na poziv ostavku dosadašnjeg predsjednika stranke Miroslava Škore, kao i na poziv ostavku glavnog tajnika Darija Šepina. Zaključeno je kako u ovom trenutku najvažnije čuvati stabilnost stranke, te je konstatirao da je jedinstvo Domovinskog pokreta u jednom trenutku unatoč medijskim napisima nije bilo ugroženo. Odluke koje je donijelo predsjedništvo Domovinskog pokreta bile su nužne kako bi stranka u budućnosti bila još snažnija i da bi se prekinio trend netočnog izvještavanja kao i kalkulacija koje su bile u mediju, o bilo kakvim sukobima, raskoli i tome slično. Predsjedništvo Domovinskog pokreta od strane časnog suda izvješeno je o pokretanju stegnog postupka protiv Vesne Vučemilović zbog zlouporabe unutar stranačkog položaja i nanošenja štete ugleda stranke u javnosti. Ovim činom, to naglašavam, se nikoga ne izbacio iz stranke, nego naprotiv, nudi se prilika za konstruktivan rad, ne prejudicirajući odluku suda časti kao neovisnog tijela. To bi bilo to što se tiče izjave i izvješća sa predsjedništva Domovinskog pokreta. Iako meni je žao da je Vesna napustila sjednicu, više nas smo je zamolili da ostane, da sudjeluje do kraja. Ona nije htjela, to je njezina odluka. Meni je krivo što se neke stvari na ovaj način u javnosti već danima iznose. Mislim da svima je jasno da tako se ne rješavaju stvari. Prema tome, drago mi je da na kraju smo mogli jednoglasno donijeti ove odluke u vrlo teškim okolnostima. Rano i neprihvatljivo. Prema tome, da se to događalo, ja bi sljedeći se digao i napustio sjednicu. Prema tome, do kraja smo svi bili, ona može govoriti što hoće na Facebook, međutim, stvarnost je takva kakva jest, da je slobodno mogla sudjelovati i govoriti što je htjela, postavljati pitanje kakva je htjela. Prema tome, mislim da je nekorektno na ovaj način i dalje nastavljati ovo. Ako želimo dobrobit Domovinskog pokreta, budućnost stranke, ovo nije način, ne mogu prepoznati to da može išta pozitivno iznedjeliti, nego će ići i dalje, nego ide i dalje prema neredu i to jednostavno mora prestati. Mora prestati radi svih nas. Ja sam rekao vrlo jasno, još par puta se ne vidim na mjestu i niti ću se kandidirati. Svi koji me pozdravi, da li je to sigurno. Kom je onda favorit? Kome vidimo? Mi imamo 10.000 članova, mi smo ozbiljna organizacija i nametanje nekog favorita, o tom ono mi se bilo ne zbog. Ajde se razmišljamo. Da budemo malo javniji. Nemojte se iznenaditi ako Miroslav Škor i sestra doktorica Vučemilović ostanu i dalje članovi našeg zastupničkog. Ja sam zapravo 99% sigurno da će to tako biti. Malo će biti buke, a ono će se stišati brže nešto mislim.